Mogu dobiti riječ sada? Slušam vas, izvolite, samo ključite. Pa mislim da što se tiče Dinama, ovo je tipično hrvatsko razmišljanje, neka susjedu crkne krava što se tiče sa Dinamom, a što se tiče sa reprezentacijom, gospodin idealno zna sve šta bi trebao Slaven Bilić raditi. I ovo je tipično i zašto sam ušao u hrvatski nogomet, da ovako ljudi koji nisu stručni, da govore o selekciji, o igračima. Evo, do toga smo došli da se na kraju ne zna tko bi trebao o čemu govoriti. Ja uopće nisam govorio o selekciji, gospodine Šuker. Na kraju krajeva to da mi vi kažete da sam ja nestručan ili sam stručan, to neka gledatelji sude o tome. Mi govorimo o činjenici da se hrvatska nogometna reprezentacija u jednoj laganoj grupi nije plasirala na svjetsko prvenstvo. O tome govorimo. Dajte mi dvije dobre stvari nogometnog klub Dinama. Koje dvije dobre stvari? Dvije dobre stvari. Imate li nešto dobro? Kako ne bi imao dobro? Kako ne bi imao dobro? Ja sam prije Dinamovac nego vi, gospodine Šuker. Pa ja sam igrao... Pobjede u kupu velesajanskih gradova, zbog vas sam dolazio na utakmice. Ili ekonomski dobro stoji klub? Dajte to bar nešto recite. U to ne bih ulazio. Je li toliko crnilo kao vaše crno odijelo? U to ne bih ulazio. Ja bih bio sretan da Dinamo kao udruga građana bilance javno objavi na svojoj web stranici, pa bismo onda mogli suditi da li je Dinamo financijski uspješan, koliko je uspješan ili nije uspješan. Idemo i do Splita uključiti Igora Štimca u ove verbalne čarke. Vjerujem da će dati svoj doprinos. Gospodin Štimac, vaš komentar cijele situacije. Krenimo od Hrvatskog nogometnog saveza, krenimo od one izborne skupštine. Kakve dalje korake poduzimate, što će se tu događati? Pa ja prije svega zahvaljujem cjelokupnoj hrvatskoj javnosti što se iz dana u dan osjećam sve većim pobjednikom te izborne skupštine, jer pozdravi i ljudi koji mi prilaze kako u Zagrebu, tako u Puli, u Rijeci, evo danas i u Splitu, mi jasno govore o svemu onom čemu je hrvatska javnost imala priliku svjedočiti. Sve ono što sam tvrdio u svojoj kampanji dobilo je potvrdu na onoj izbornoj skupštini, jer je više deplasirano govoriti o tome kako Savez radi transparentno, kako se poštuju pravila i propisi. Na izbornoj skupštini je demonstrirana sila putem koje je moj protukandidat došao do pobjede. Tu pobjedu ćemo osporiti, naravno za to postoje pravni koraci koje ćemo poštovati, koji će uslijediti vrlo brzo i ja se iskreno nadam kako je ovo izvanredna prilika da pravna država profunkcionira u sportu. Čuli su se neke optužbe na vaš račun o tome da su neki, sad citirat ću, Štimčevi ljudi gurali pištolje, ne znam je li bilo u usta ili uperili pištolje u garaži Vestina u neke skupštinare koji su trebali glasovati ovako ili onako. Kako odgovarate? Pa s obzirom od koga su došle te optužbe, ne iznenađuje me ništa. Mislim ni hrvatsku javnost više ništa ne može iznenaditi od te osobe. Mislim kako je definitivno sa ovim jučerašnjim postupkom od dotičnog gospodina svima jasno kako njemu treba zdravstvena pomoć i kako policija treba uzeti stvar u svoje ruke. Gospodine Srebriću, vaš kratki komentar izborne skupštine Hrvatskog nogometnog saveza. Mislite li da je to tako trebalo izgledati? Naravno da nije trebalo i ovdje moramo odlučiti šta je bilo uzrok, šta je bilo posljedica, ko je izazvao jednu situaciju koja je bila turbulentna, koja nije bila adekvatna. Sve skupštine do sada su bile lege artis i na ovoj se također to očekivalo da će se zastupnici tako i ponašati i respektirana je procedura i na kraju krajeva zastupnici su odlučili na način kako su odlučili i da bi bilo malo više diplomacije na samoj skupštini, kako da to ne bi smetalo, ali i opet bi malo to povezao. Ova godina je bila antirecesijska što se tiče rezultata hrvatske reprezentacije, a prošle godine nismo ostvarili plasman kroz kvalifikacijski ciklus i to je činjenica i niko od toga nije, što kažemo, pobjegao. Kolega Luliću, gledate sa strane to kao nepristrani promatrač, već godinama, desetljećima ste u sportu, prije svega u nogometu. Vaš kratki komentar ove cijele situacije. Koje su dobre strane na kraju krajeva toga što smo sad konačno imali dva kandidata za čelno mjesto Hrvatskog nogometnog saveza, a koje su sve prljavštine isplivale, što se tu u stvari
Ja bih rekao prije svega u grubo da je cijela ova situacija i u našem nogometnom savezu i oko izbora i sve ovo što se događa jedan odraz i recimo stanja u društvu i u državi, dakle ništa bitno različito. Ima dobrih strana naravno, pojavila se, možemo reći u liku Igora Štimca, oporba u nogometnom savezu, dakle ta oporba sama po sebi ako nije pobjedila, natjerat će ljude koji jesu sada u savezu i dalje da rade bolje. Pretpostavljam, tako to obično ide i u politici, pa onda vjerojatno će ići i u nogometu. A što se tiče one teme prije, mislim da ne treba očekivati da generacija koju je predvodio Davor Šuker se ponovi, ko zna, možda nikad. Mi smo mala zemlja. Treba biti realan ipak u tim okvirima. Hrvatski klubovi su 3. Europska liga, to je činjenica i tu se ne može puno napraviti ako se nema puno više novaca. Je li ovo sad problem? Dakle, imamo de facto raskol unutar Hrvatskog nogometnog saveza. Imamo neke županijske saveze koji su za Markovića, neke koji su za Štimca. Ko će to opet povezati? Je li to sad u principu stvar dviju organizacija ili jedne organizacije? Pa to je problem, to je raskol svakako i mislim da bi tu trebalo vidjeti uopće taj sistem glasovanja, kako je on uopće nastao. Ja sam moram priznati da u ovom trenutku ne znam kako je to sve krenulo, te delegate, županije, cijela ta situacija. Ta tučnjava oko Dubrovačkog Glasa. Tučnjava oko Dubrovačkog Glasa, ali kako se uopće doveo Savez u tu situaciju da se to dogodi uopće? To je trebalo možda bolje pripremiti sve skupa. Dakle, ranije. Gospodin Šuker. Mogao bih reći što se tiče, iako sam, ponavljam, bit ću nogometaš i trebam da naučim neke stvari. Ovo zaista otvoreno govorim, ove stručne komentare oko nogometnih saveza, oko županijskih nogometnih saveza i to. Ako pogledamo tko je sve glasao prije izbora, prije u kampanji, trebalo je biti za gospodina Vlatka Markovića 30 glasova. Na kraju, zbog silovanja demokracije, je došlo na 25-24. Neka mi, molim vas, objasne gdje je nestalo 5 glasova. Gospodine Štimac, možda najbolje da vi ovo prokomentirate, što se događalo u međuvremenu i na kraju krajeva i taj jedan sporni glas koji je presudio. Malo Davor ima problem s matematikom, pa ću ga ja upoznat sa nekim detaljima koji su vrlo bitni u cijeloj ovoj priči. Na skupštini udruženja Prve nogometne lige ja sam imao 11:5 u svoju korist, dok gospodin Bandić nije naredio hrvatskom dragovoljcu i NK Zagrebu da mi okrenu leđa. U tom trenutku, nakon takve naredbe, je ostalo 9:7 u moju korist. U trenutku kad se glasuje na udruženju Prve lige 9:7, u moju korist, gospodin Markulin prekida skupštinu na sasvim nelegitiman način kao predstavnik manjine sa najavom da će ta skupština biti nastavljena za 3 dana u ponedjeljak. Međutim, to se ne događa, nego šalje dopis klubovima da će se skupština održati 30.11., dakle 20 dana kasnije. U međuvremenu gospodin Mamić sa novcima udruge građana NK Dinamo u trgovini za igrača NK Varaždina Josipa Brezovca sa ponudom koja vrijedi jedino ukoliko se glas NK Varaždina okrene u korist Vlatka Markovića, dolaze do izjednačenja u udruzi. Nakon što su došli izjednačenja i shvatili kako im ni izjednačen rezultat udruge, koja u tom slučaju ne bi slala delegate na skupštinu HNS-a, ne bi bilo dovoljno, vrbuju i gospodu Žužule, koji su jako poznati hrvatskoj javnosti, ne znam na koji način, ali i to bi neko trebao objasniti, i na sasvim nelegitiman način dolaze do odluke putem telefaksa, koja nije dozvoljena sukladno statutu Hrvatskog nogometnog saveza, odnosno je zabranjena, do 9. glasa, na osnovu kojeg šalju 2 delegata koji će glasati za gospodina Markovića u skupštinu. To što je Županijski nogometni savez NK Karlovca dao javnu podršku na način kako to samo gospodin Šprajcer može objasniti, mimo odluke NK Karlovca i onog što jeste bila većinska odluka ili je trebala biti u tom trenutku u tom Županijskom savezu, je opet druga priča. Ali delegati, ponavljam, nisu dužni glasovati po onome što jesu javne podrške jednome od kandidata predsjednika. Delegati imaju samostalno demokratsko pravo dati svoj glas za program koji smatraju boljim i kvalitetnijim za budućnost hrvatskog nogometa. Kad je u pitanju Dubrovačko-neretvanska županija, čiji je tajnik Jozo Ostojić sa pečatom pobjegao u Zagreb nakon sastanka izvršnog odbora, dogodile su još 2 skupštine nakon toga, a Davor bi malo trebao proučiti što su statuti, pravila i propisi, pa onda govoriti o matematici. Dogodile su se 2 skupštine na kojima mi je data jednoglasna podrška. Na drugoj skupštini Dubrovačkog saveza 44:0 u moju korist,
a na trećoj 30:0. Evo, slušam tome, odgovor, ta međutim, matematika samo vas od molim Davora ne stoji, da jer da je se sve okanimo bilo- ove da je zvučne sve kulise, bilo- škljocanje kemijske olovke se čuje u eter. Evo, slušam U komentar. ovoj priči gospodina Igora Da je sve Štinca. bilo regularno, da je sve bilo regularno i kvalitetno, da je bilo na demokratski način, onda bi javne podrške bile 12-10 u moju korist, Davore. A to bi onda jasno govorilo o tome ko je pobjednik.